Kao što smo jasni da postoje para džamati, on postoje. I postoje i njih pokriva islamska zajednica. Na čelu sa Resom. Eto, nek tuži, pošto sve se ovdje tuži i sve se ovdje procesuira, islamska zajednica je prihvatila da ona sredi para džamati. Je li nekoga uvjerila da je to uradio? Pa naravno da nije uvjerila. I to su stvari koje treba razgovarati. A onda taj glupi Helez koji mislio da na taj način parira i da pokrije priču i da odmakne priču od para džemata u federaciji, onda izmišlja laž koja, vidite kako samo prolazi.